Tad započe hajka. Zemlja se zatrese pod konjima Oromeove vojske, a vatra što je nakresah u Naharova kopita bila je prvo svjetlo što se vratilo u Valinor. Ali netom dostigoše oblak Ungolijantinin, jahači su Valara bili zasljepljeni i užasnuti, te se rasuli i išli, a da ni sami nisu znali kuda. A zov Valarome zadrhta i utihnu. A Tulka zbijaše poput nekog uhvaćenog u crnu mrežu te noći, te je stajao bespomoćan i uzalud udarao šakama po zraku. No kad je tama prošla, bilo je prekasno. Melkor je nestao kamo je htio, a njegova je osveta bila izvršena. Deveto poglavlje. O bijegu Noldora. Stranica 82. Nakon nekog vremena okupi se velik skup oko prstena usuda, a Valari sjeđohu u sjenci jer je bila noć. Ali sad su Vardine zvijezde treperile nad njihovim glavama, a zrak je bio čist, jer su Manveovi vjetrovi otjerali smrtonosne pare i stanjili sjenke mora. U to javana ustade i uspe se na Elzohar, zeleni brežuljak, no taj je sad bio gol i crn. Ona pak položi svoje ruke na drveće, ali ono je bilo mrtvo i tamno, a svaka se grana pod njezinim dodirom lomila i padala beživotno pod njezine noge. Na to se mnoštvo glasova uzdiže u tužaljci. Onima koji su tugovali, učini se da su do dna iskapili kalež jada koji im je napunio Melkor. Ali nije bilo tako. Javana se obrati Valarima, kazujući: svjetlo je drveća umrlo i sad živi jedino u Feanorovim Silmarilima, kako se on pokazao vidovitim. Čak i za one koji su najmoćniji pod Iluvatarom postoje neka djela koja mogu ostvariti jednom i samo jednom. Svjetlu sam drveća ja podala život, ali unutar Ee to više ne mogu učiniti. Ali kad bih imala makar zračak one svjetlosti, mogla bih natrag dozvati život drveću prije nego što im korijenje istrune i onda bi naše boli mogle biti zaliječene, a Melkorova zloba prevarena. Na to Manve progovori i kaza: čuješ li, Feanore, Finveov sine, Javanine riječi? Hoćeš li ispuniti želju? Uslijedi duga tišina, ali Feanor ne odvrati ni jednom riječju. Tad Tulka spovika: govori o Noldo, da ili ne? Ali tko može odbiti Javanu? I zar svjetlo Silmarila nije u početku poteklo iz njezina djela? No Aule tvorac reče: ne zaliječi se. Tražimo veću žrtvu nego što misliš, ostavite ga još malko na miru. No u to Feanor progovori gorko povika: i za manje vrijednoga kao i za najvrijednijega postoji ono djelo koje sam može izvršiti samo jedanput, i u tom dijelu počiva njegovo srce. Možda bih i mogao otključati svoje dragulje, ali nikad više neću načiniti ništa slično njima, pa ako ih budem morao slomiti, slomit ću time i svoje srce i biti umoren. Prvi od Eldara u Amanu. Ne prvi, reče Mandos, ali oni nisu razumjeli njegove riječi i ponovno bude tiho dok je Feanor premišlja u tami. Činilo mu se da je opkoljen prstenom neprijatelja, pa se prisjeti Melkorovih riječi kojima je ovaj govorio da Silmarili neće biti na sigurnome ako ih Valari budu posjedovali. A nije li on Vala kao i oni, govorila je njegova misao, i zar ih ne zna u dušu? Tako je, jedino lopov može razotkriti lopove. I tad naglas spovika: ovo vam neću dopustiti svojom voljom, ali ako me Valari na to prisile, tad ću uistinu znati da je Melkor iz njihova roda. Amandos mu odvrati: sam si kazao. Nijena pak ustade i uspe se na Elzohar, te zabaci svoju sivu kukuljicu i suzama ispra prljavštinu u Ungolijantinu, pa zapjeva oplakujući gorčinu svijeta i oskvrnuće Arde. Ali dok je još Nijena oplakivala, pristigoše glasnici iz Formenosa, a bili su to Noldori i nosili su zle vijesti. Kazivahu naime da je zasljepljujuća tama dospjela na sjever, a u njezinoj središtu išla neka sila kojoj nije bilo imena, te je tama iz nje izvirala.
No ondje bijaše i Melkor, koji se uvukao u Feanorovu kuću i ondje umorio Finvea, kralja Noldora, pred njegovim vratima i prolio krv u blaženom kraljevstvu, jer jedini Finve nije utekao pred užasom mraka. I kazivahu još da je Melkor razorio utvrdu Formenosa i ukrao dragulje koje su Noldori bili nagomilali na tome mjestu i da su Silmarili nestali. Na to Feanor ustade i, podižući šaku pred Manveom, prokune Melkora, nazvavši ga Morgoth, crni neprijatelj svijeta. I otac su ga Eldari poznavali jedino pod tim imenom. I još prokune pozive Manvea i čas kad je stupio na Tanikvetil, misleći u bunilu svojeg bijesa i žalosti da bi njegova snaga, da je samo ostao u Formenosu, postigla više i ne prouzročila još jednu smrt kojoj se Melkor nadao. Tad Feanor otrča iz prstena usuda i uteče u noć, jer mu otac bijaše miliji od svjetla Valinora i plodova njegovih ruku koji nisu imali premca, a koji je sin među vilenjacima i ljudima više cijenio svojega oca. Mnogi su tugovali zbog Feanorova bola, no njegov gubitak nije bio samo njegov i Javana je plakala pokraj brežuljka iz straha da će tama zauvijek progutati posljednje zrake svjetla Valinora. I premda Valari nisu potpuno spoznavali što se dogodilo, uvidjeli su da je Melkor sazvao neku pomoć koja je stigla izvan Arde. Silmarili su nestali i činilo se svejedno je li Feanor Javani rekao da ili ne. Pa ipak da je rekao da u početku, prije nego što su stigle vijesti iz Formenosa, možda bi mu buduća djela bila drugačija nego što su bila. No, Noldorima se sad bližila zla kob. U međuvremenu, izbjegavši progon Valara, Morgoth stiže u pustošiju Aramana. Ova je zemlja ležala na sjeveru između planina Pelora i Velikoga mora, kao što je Avatar ležao na jugu, ali Aman je bila šira zemlja, a između obale i planina prostirale su se gole ravnice, sve hladnije što su bile bliže ledu. Kroz ovaj kraj Melkor i Ungoliant prođoše u žurbi, te dospješe kroz gustu magluštinu Ojomure do Herkaraksea, gdje je tjesnac između Aramana i Međuzemlja bio zatrpan oštrim ledom. On ga prijeđe i napokon se vrati na sjever ovijeh zemalja. Zajedno su jurili naprijed, jer se Morgoth nije mogao otresti Ungoliant, te ga je njezin oblak i dalje obavijao, a sve su njezine oči bile na njemu, pa tako stupiše u one zemlje što su ležale sjeverno od rukavca Drengist. Sad se Morgoth približio ruševinama Angbanda, gdje mu je stajalo najveće zapadno uporište. Ungoliant prepozna nadu u njemu i uvidje da će joj sad pokušati uteći, stoga ga zaustavi, zahtijevajući da joj ispuni obećanje. Crno srce, reče ona, učinila sam kako si me molio, ali još gladujem. Što bi više htjela, odvrati Morgoth. Zar želiš cijeli svijet metnuti u svoj želudac? Nisam se zakleo da ću ti ga dati, ja sam njegov gospodar. Ne toliko, reče Ungoliant, ali nosiš veliko blago iz Formenosa, to hoću. Da, objema rukama ćeš mi ga dati. Na to joj Morgoth prisiljen preda dragulje koje je nosio sa sobom jednog po jednog gunđajući, a ona ih proždre, te njihove krasote nestade sa svijeta. A Ungoliant dođe još veća i mračnija, no požuda joj nije bila zasićena. Daješ jednom rukom, reče ona, samo lijevom. Otvori dlan desne. U svojoj desnoj ruci Morgoth je čvrsto stiskao Silmarile, a premda su bili zaključani u kristalnoj škrinjici, počinjali su ga peći, pa mu se ruka grčila od bola, ali ju nije htio pokazati. Ne, reče on, dobila si što ti pripada, jer mojom si moći koju sam ti dao izvršila svoje djelo. Više mi ne trebaš, ove stvari nećeš dobiti ni vidjeti. Imenujem ih svojima zauvijek. Ali Ungoliant je porasla golema, a on se smanjio zbog moći koja je iz njega izašla, te ona ustade protiv njega, a oblak ga njezin čvrsto obavi i zaplete u mrežu od prijanjajućih remena da ga udavi. Morgoth tad ispusti užasan krik koji odjekivaše planinama. Zato su onaj kraj prozvali Lamoth, jer odjeci su njegova glasa zauvijek ostali ondje,
te bi ih probudili svi koji bi u toj zemlji zavikali, a cijela je ona pustošija od brda do mora bila ispunjena urlicima poput glasova u patnji. Krik Morgota bijaše u tome času najjači i najstrahotniji koji se ikada čuo na sjevernome svijetu. Planine su se tresle, zemlja drhtala, a stijene odranjale. Duboko u zaboravljenim mjestima čuo se taj krik. Daleko podno urušenih dvorana, Angbanda u podzemnim odajama u koje se valari u žurbi svojeg nasrtaja nisu bili spustili, balrozi su još vrebali, strpljivo čekajući povratak njihova gospodara, pa se sad hitro podigoše i prešavši preko Hithulma, stigoše na lamot poput ognjene oluje. Svojim plamenim bičevima sasjekoše ungolijantine mreže, a ona klonu i okrenu bježati, bljujući crnu paru da je zakrije, i utekavši sa sjevera spusti se u Beleriand i naseli podno Ered Gorogota u tamnoj udolini, što su je poslije nazvali Nan Dungoreb, dolina užasne smrti, zbog strave koju je ondje okotila. Jer druga su okrutna bića u tijelima pauka živjela ondje od dana iskapanja Angbanda, te se ona s njima parila i proždrla ih. Pa je i onda kad je sama Ungolijan to mjesto napustila i otišla gdje joj se htjelo, u zaboravljeni jug svijeta, njezina čeljad ondje ostala i plela svoje ogavne mreže. O sudbini Ungolijantinoj nijedna priča ne kazuje. Neki pak kazivahu da joj je davno došao kraj, kad je u svojoj najvećoj gladi na kraju proždrla samu sebe. Tako se Javanin strah da će Silmarili biti progutani i propasti uništavilo nije ispunio, već su oni ostali pod Morgotovom vlašću. On pak oslobođen okupi oko sebe sve svoje sluge koje je mogao naći i vrati se ruševinama Angbanda. Ondje iznova prorova svoje goleme odaje i tamnice, a nad njihovim dverima podiže trostruke šiljke Tangorodrima, koji su zauvijek bili ovjenčani golemim vijencem od tamnoga dima. Ondje su bezbrojne postale čete njegovih zvijeri i zloduha, a rasa orkova, davno prije uzgojena, rasla je i množila se u utrobi zemlje. Tad se mračna sjena spustila na Beleriand, kako se poslije pripovjeda, ali je u Angbadu Morgot iskovao sebi velebnu krunu od željeza i proglasio se kraljem svijeta. U znak toga umetnuo je Silmarile u svoju krunu. Ruke mu progorješe crne od dodira tih posvećenih dragulja i crne ostadoše zauvijek. A on se nikad nije oslobodio boli opeklina, niti srdžbe zbog boli. Onu krunu nikad nije skidao s glave, premda je pod njezinim teretom bivao smrtno umoran. Nikad doli samo jedanput nije potajno napustio svoj posjed na sjeveru i doista je rijetko ostavljao dubine svoje tvrđave, već je vojskom ravnao sa svojega sjevernog prijestolja. Isto je tako samo jedanput držao u rukama oružje, dokle je god trajalo njegovo kraljevstvo. Jer sad više nego u danima utumna, prije nego što mu je ponos bio ponižen, njegova ga je mržnja proždirala, a u tiraniji nad svojim slugama i poticanju zle požude u njima trošio je svoj duh. Usprkos tomu, njegova veličajnost jednog vale potrajala je dugo, premda prometnuta u stravu, a pred njegovim licem jedino oni najmoćniji nisu propadali u mračnu jamu straha. Sad kad je bilo poznato da je Morgot utekao iz Valinora i da je hajka za njim bila uzaludna, valari dugo ostadoše sjedeći u tami u prstenu usuda, dok su majari i vanjari stajali uz njih i plakali. Većina se Noldora vratila u Tirion i oplakivala sumrak svojeg krasnog grada. Kroz tamne jaruge Karakirije doplovila je magla sa sjenovitih mora i zaogrnula njihove tornjeve, a svjetiljka Mindora gorjela je blijeda u pomrčini. U to se Feanor iznenada pojavi u gradu i sazva sve da dođu u visoke kraljevske dvore na vrhu Tune, no kazna progonstva još nije s njega bila podignuta, te je time ustao protiv Valara. Brzo se dakle skupilo veliko mnoštvo da počuje što će reći, a čitavo brdo i sve stube i ulice što se nanj uspinjahu bile su osvjetljene svjetlom mnogobrojnih baklji koje je svaki držao u ruci. Feanor je bio umjetnik na riječima, a njegov je jezik imao veliku moć nad srcima kad bi ga koristio. Te noći izrekao govor pred Noldorima koji su oni zauvijek upamtili.
Žestoke i okrutne bijahu njegove riječi ispunjene bijesom i ponosom, a čuvši ih, sve Noldore zahvati bezumlje. Njegov gnjev i njegova mržnja bili su upućeni poglavito Morgotu, pa ipak sve što je izrekao potjecalo je upravo od laži samoga Morgota. No, on je bio bezuman od tuge zbog umorstva njegova oca i od bola zbog otmice Silmarila. Proglasi se tad kraljem svih Noldora, jer je Finve bio mrtav i prezre odluke Valara. Zašto, o narode Noldora, vikao je, zašto bismo još služili jalnim Valarima, koji ni nas ni svoje kraljevstvo ne mogu obraniti od svoga neprijatelja? I premda im je on sad protivnikom, nisu li i on i oni od istoga soja? Osveta me odavde vuče. Ali da je i drugačije, ne bih dulje boravio u istoj zemlji s rodom ubojice moga oca i tata moga blaga. Ali nisam ja jedini junak među ovim junačnim narodom. I niste li svi izgubili svojega kralja? I što sve još niste izgubili zatvoreni ovdje u uzenoj zemlji između planina i mora? Nekoć je ovdje carevalo svjetlo koje su Valari zanijekali međuzemlju, ali sad je sve jednako pod tamom. Hoćemo li ovdje zauvijek tugovati skrštenih ruku, poput naroda, sjenki, maglovitih prikaza što prosipaju uzaludne suze u nezahvalno more? Ili ćemo se vratiti našem domu? U Kuivienenu su slatko protjecale vode pod vedrim nebom, a svuda se naokolo prostirale široke zemlje gdje je slobodan narod mogao ići. Ondje oni još leže i čekaju nas koji smo ih u našoj ludosti napustili. Idite odavde, kukavicama ostavite ovaj grad. Dugo je govorio i neprestano nagovarao Noldore da ga slijede i svojom vlastitom smjelošću povrate slobodu i golema kraljevstvo u zemljama na istoku prije nego bude prekasno. A ponavljao je i Melkorove laži da su ih Valari prevarili i da ih žele držati porobljene kako bi ljudi mogli vladati među zemljem. Mnogi su Eldari tad prvi put čuli za one koji dolaze poslije. Divan će biti kraj, klicao je, premda će duga i teška biti cesta. Recite zbogom okovima, ali recite zbogom i lagodnosti, recite zbogom slabima, recite zbogom blagu svome, jer ćemo ga više stvoriti. Opremite se lako, no uzmite sa sobom svoje mačeve, jer otići ćemo dalje od Oromea, izdržati dulje od Tulkasa. Nikad nećemo odustati od potjere. Za Morgotom do na kraj svijeta. Rat ćemo imati i mržnju neugasivu, ali kad pobjedimo i povratimo Silmarile, tad ćemo mi, i mi jedini, biti gospodari neokaljana svjetla i vladari blaženstva i krasote Arde. Nijedna nas druga rasa neće istjerati. Feanor tad položi strahotnu prisegu. Njegovih 7 sinova priskočiše istoga časa uzanj i zajedno ponoviše isti zavjet, dok su crveni poput krvi blistali njihovi isukani mačevi na ocijaju baklji. Zakleše se zakletvom koju ni jedan neće pogaziti i koju nitko ne bi smio položiti ni pod imenom Iluvatarovim, zazivajući vječiti mrak na sebe ako je ne održe. A Manvea uzeše za svjedoka i Vardu, posvećenu planinu Tanikvetil, zaklinjući se da će osvetom i mržnjom progoniti do na kraj svijeta Valu, zloduha, vilenjaka ili čovjeka, još nerođena i svako stvorenje, veliko ili malo, dobro ili zlo, koje će vrijeme donijeti do kraja svijeta, a koje bude posjedovalo, uzelo ili zadržalo makar jedan Silmaril iz njihova posjeda. Tako je zborio Meadros i Maglor i Kelegrom i Kurufin i Karantir, Amrod i Amras, prinčevi Noldora, a mnogi klonuše čuvši njihove strašne riječi, jer ovako prisegnuta dobra ili zla zakletva ne može biti prekršena i progonit će onoga koji je održi i onog koji je prekrši do nakraj svijeta. Fingolfin i Turgon, njegov sin, govorili su dakle protiv Feanora i oštre su se riječi čule, te se još jednom gnjev približio vršcima njihovih mačeva. Ali Finarfin je govorio blago kako mu je oduvijek bio običaj, te je kušao umiriti Noldore, nagovarajući ih da zastanu i promisle prije nego što počine djela koja neće moći opovrgnuti. A Orodet, jedini od njegovih sinova, govorio je na isti način.
Finrod je stajao uz Turgona, svojega prijatelja, dok je Galadriel, jedina žena Noldora, koja je tog dana stajala visoka i smjela među posvađanim prinčevima, bila željna otići. Ničim se nije zaklinjala, ali su Feanorove riječi o međuzemlju zapalile njezino srce, jer je žudjela vidjeti široke nečuvene zemlje i vladati ondje nekim kraljevstvom po svojoj volji. Poput Galadriel razmišljao je i Fingon, Fingolfinov sin, budući da su ga dirnule Feanorove riječi, iako je malo mario za njega. A uz Fingona su kao i uvijek stajali Angrod i Aegnor, Finarfinovi sinovi. No oni su šutjeli i nisu govorili protiv starijih. Napokon, nakon duge rasprave, Feanor prevlada, te većinu Noldora ondje okupljenih zapali plamenom želje za njihovim stvarima i neznanim zemljama. Zato kad je Finarfin ponovno progovorio o oprezu i o dugovlačenju, vinu se uvis glasan povik. Ne, otiđimo s mjesta. I umah se Feanor i njegovi sinovi počeše opremati za pohod izlaska. Malo su mogli predvidjeti što ih čeka oni koji su se usudili krenuti tako mračnim putem. Usto je sve bilo učinjeno u prevelikoj žurbi jer ih je Feanor gonio naprijed, pribojavši se neće li njegove riječi kad im se srce ohlade izblijedjeti, a drugi savjeti ipak prevladati, a uza sve svoje ponosite riječi nije zaboravio ni na moć Valara. Ali iz Valmara nije stizala nikakva poruka, dok je Manwë bio šutljiv. Još nije htio ni zabraniti, ni omesti Feanorovu odluku, ali Valari su se ražalostili jer su bili optuženi za zlu nakanu spram Eldara i da su ikoga držali zarobljena protiv njegove volje. Sad su dakle promatrali i čekali, jer još nisu vjerovali da će Feanor moći cijeli skup Noldora podvrgnuti svojoj volji. I doista, čim je Feanor počeo postrojavati Noldore za njihov pokret, umah nastade razmirica, jer premda je uspio navesti skup na odluku da otiđe, ipak nisu svi ni najmanje bili jednoglasni da postave Feanora za kralja. Veću su ljubav dali i Fingolfinu i njegovim sinovima, čija ga se kuća i većina stanovnika Tiriona odbijala odreći ako bi pošao s njima, te su stoga na koncu dvije podijeljene skupine Noldora krenule naprijed na svoj težak put. Feanor i njegovi sljedbenici išli su u prethodnici, ali veća je skupina hitala za njima pod Fingolfinom. On je pak stupao protiv svoje volje, jer ga je tako tjerao njegov sin Fingon, i jer se nije htio razdvojiti od svojih podanika koji su bili voljni poći, niti ih prepustiti brzopletim Feanorovim odlukama. A nije zaboravio ni riječi izgovorene pred Manveovim prijestoljem. S Fingolfinom je pošao i Finarfin, zaradi sličnih razloga. Ali se najviše od svih gnušao otići. I od svih Noldora u Valinoru, koji su sad izrasli u veliki narod, tek je jedna desetina odbila krenuti na put. Neki iz ljubavi koju su gajili prema Valarima, a Auleu pogotovo, neki iz ljubavi prema Tirionu i mnogim stvarima koje su ondje načinili, ali nitko iz straha od opasnosti na putu. Ali još dok su trublje pjevale, a Feanor stupao kroz dveri Tiriona, stiže napokon glasnik od Manwëa kazujući: protiv Feanorove ludosti izričito upravljen ovaj moj savjet, ne idite dalje, jer zao je čas, a vaša cesta vodi u nesreću koju još ne možete predvidjeti. Nikakvu vam pomoć Valari neće udijeliti na ovom podvigu, ali neće vas ni omesti, jer ovo neka vam je na znanje, kao što ste slobodno ovamo došli, slobodni ste odavde i otići. Ali ti, Feanore, Finveov sine, zbog zakletve si svoje izgnan. U jadu ćeš se odučiti od Melkorovih laži, on je Vala, kažeš. Onda si prisegao uzalud, jer nema Vale kojeg možeš nadvladati ni sad, ni ikad unutar dvorana E. Pa čak ni da te Eru kojeg zazivlješ učini triput silnijim nego što jesi. Na to se Feanor nasmija i ne obrati glasniku već Noldorima, kazujući: tako dakle. Hoće li onda ovaj junačan narod poslati naprijed nasljednika svojega kralja samog u progonstvo jedino sa njegovim sinovima, a oni se vratiti u svoje okove? Ali ako iko i pođe sa mnom, kažem mu: naslučuješ li tugu? I u Amanu smo je vidjeli, i u Amanu smo iz blaženstva sašli u jad.
drugo ćemo evo pokušati, kroz tugu pronaći sreću ili barem slobodu. I okrenu se glasniku kliknuvši. Kaži ovako Manve u Sulimu, vrhovnom kralju Arde, ako Feanor ne može svrći Morgota, barem ne odugovlači da ga napadne i ne sjedi besposlenu tuzi. A možda je Eru u meni zapalio vatru veću nego što slutite i za najmanju ranu koju ću nanijeti neprijatelju Valara doznaće zadivljeni moćnici u prstenu. Da, a na samom kraju oni će slijediti mene. Zbogom. U tom času Feanorov glas dođe toliko veleban i moćan da se čak i glasnik Valara pokloni pred njim kao onaj koji je dobio dostojan odgovor i ode. Te su Noldori bili nadglasani. Stoga oni nastaviše svoj pohod dok je Feanorov rod hitao pred njima uzduž obala Elende i nijednom se nije osvrnuo za Tirionom na zelenom brijegu Tune. Sporiji i manje voljan za njima išao je Fingolfinov skup. Od ovih Fingon bijaše prvi, ali na repu stupahu Finarfin i Finrod i mnogi najplemenitiji i najmudriji Noldori. Često su se osvrtali da vide svoj krasni grad, sve dok im se svjetiljka Mindon Eldalijeve nije izgubila u noći. Više od svih drugih izgnanika sa sobom su odatle nosili uspomene na blaženstvo koje su napuštali, a neki čak ponješa i pokoju stvarcu koju su ondje načinili, da im bude utjeha i teret na putu. I tako je Feanor poveo Noldore na sjever, jer mu je prvi naum bio slijediti Morgota. Što više Tuna pod Tanikvetilom nalazila se gotovo na samom pojasu Arde, a ondje je veliko more bilo neizmjerno široko, dok su se bliže sjeveru granična mora sužavala kako su pustošija Aramana i obala Međuzemlja bivale bliže jedna drugoj. A kako se Feanorov um hladio i počeo razmišljati, onako on prilično kasno uvidje da čitava ova velika mnoštva neće nikad svladati duge milje do sjevera, niti na kraju prijeći preko mora bez pomoći brodova. Usto bi trebalo mnogo vremena i posla da se izgradi tako velika flota, čak i kad bi među Noldorima bilo vještih u tome zanatu. On dakle odluči nagovoriti telere koji su oduvijek bili prijatelji Noldora da im se pridruže, a u svojoj pobuni pomisli da će ovako blaženstvo Valinora još više umanjiti, a svoju snagu u borbi protiv Morgota uvećati. Požuri se dakle u Akvalonde i porazgovori s telerima onako kako je prije govorio u Tirionu. Međutim, telere nije dirnulo ništa što im je on mogao reći. Iskreno su žalili zbog odlaska njihovih rođaka i davnih prijatelja, ali su ih kušali radije odgovoriti od toga nego im pomoći i nisu im htjeli pozajmiti ni jedan brod, ni pomoći u njihovoj izgradnji protiv volje Valara. Oni sami za sebe nisu tražili drugog doma doli žala Eldamara, ni drugog gospodara doli Olvea, princa Akvalonde. On pak nikad nije slušao Morgotove riječi, niti ga dragovoljno primao u svoju zemlju. I još je vjerovao da će Ulmo i ostali moćnici među Valarima previti rane što ih je Morgot zadao zemlji i da će se iz noći ipak roditi nova zora. Feanor na to pobjesni, jer se još plašio od ugovlačenja te vruće progovori Olveu. Odričete se vašeg prijateljstva u času kad nam je ono najpotrebnije, reče on. A ipak vam je bilo drago primiti od nas pomoć kad ste napokon stupili na ove obale kao malodušna tumarala i gotovo praznih ruku. Još biste živjeli u kolibama na žalu da vam Noldori nisu isklesali vašu luku i s naporom podigli vaše zidine. Ali Olve odvrati. Ne odričemo se prijateljstva s vama, ali može biti da je zadatak prijatelja prekoriti prijateljevu ludost. A kad su nas Noldori primili i pružili nam pomoć, drugačije ste onda govorili. U Amanskoj smo zemlji imali zauvijek živjeti kao braća, čije kuće stoje jedna pokraj druge. Ali što se naših brodova tiče, niste nam ih vi dali. Ne naučismo se od Noldora tom zanatu, već od gospodara mora. A bijele smo grede istesali svojim rukama, dok su bijela jedra izvezle naše žene i kćeri. Stoga ih nećemo ni darovati, ni prodati, iz ne znam kakvog saveza ili prijateljstva. Jer kažem ti, Feanore, Finveov sine, oni su nama kao Noldorima dragulji, dijela naših srdaca koja nikad više nećemo ponoviti. Na toga Feanor ostavi pa sjede sav u tmurnim mislima izvan zidina Akvalondea,
sve dok mu se nije okupila vojska. Kad je prosudio da ima dovoljno snage, ode u Labuđu luku i stade ukrcavati ljudstvo u brodove ondje usidrene i silom ih otimati. No teleri mu se suprotstaviše i pobacaše mnogo Noldora u more. Na to povukoše mačeve, pa se gorka bitka rasplamsa na brodovima, po osvjetljenim molovima i dokovima luke, pa čak i po golemom luku njezinih dveri. Triput je Feanorov narod bio odbijen, a mnogi umoreni na objema stranama, ali je prethodnici Noldora pomogao Fingon s glavninom Fingolfinovih četa, koje su se, stigavši, zatekle usred bitke i vidjevši svoj rod gdje pogiba, pohitale u nju prije nego li su saznale za uzrok svađe. Neki su doista vjerovali da su teleri iz zasjede pokušali napasti čete Noldora na zapovjed Valara. Tako su na koncu teleri bili nadvladani, a većina njihovih pomoraca koji su živjeli u Aqualondeji nepravedno umorena. Noldori su naime postali surovi i očajni, a teleri su bili slabije snage i naoružani većinom tankim lukovima. Noldori tad odvukoše njihove bijele brodove i primiše se vesala što su bolje mogli, pa odveslaše na njima na sjever duž obale. Olve pak zazvao Osea, ali on nije došao, jer Valari nisu dopuštali da se bijeg Noldora zaustavi silom. Ali Uinen zaplaka za telerskim pomorcima, a gnjevno se more uzdiže protiv ubojica, te se mnogi brodovi razbiše, a oni u njima utopiše. O rodoubojstvu u Aqualondeu više kazuje ona tužaljka koja se zove Noldolande, pad Noldora, koju je spjevao Maglor prije nego što je i sam nestao. Unatoč svemu većina je Noldora utekla, a kad se oluja stišala, držali su se svoga smjera, neki na brodovlju, neki kopnom, no put je bio dug i sve teži što su dalje išli. Pošto su dugo stupali u neizmjernoj noći, stigoše konačno na sjeverni rub zaštićenog kraljevstva, na granice s praznom pustošijom Aramana, koje bijahu brdovite i hladne. Ondje na jednom ugledaše taman lik gdje stoji na visokoj stijeni, što je gledala dolje prema obali. Neki kažu da je to bio sam Mandos i nitko slabiji od Manveovih glasnika. I začuše silan glas, svečan i strahotan, koji im naredi da zastanu i oslušnu. Na to se svi zaustaviše i stadoše mirno, a s kraja se na kraj vojske Noldora začu glas koji je izgovarao kletvu i proročanstvo, koje se naziva proročanstvo sjevera i usud Noldora. Mnogo šta su pretkazale mračne riječi koje Noldori nisu razumjeli, sve dok ih poslije uistinu nije pogodio jad. Ali svi su čuli kletvu izgovorenu protiv onih koji nisu htjeli ostati ni potražiti presudu i oprost Valara. Suze ćete nebrojene prolijevati, a Valari će od vas ograditi Valinor i Unj vas više neće pustiti, te čak ni odjek vaše tužaljke neće prijeći preko planina. Feanorovu kuću gnjev će Valara pratiti od zapada do krajnjeg istoka i pasti jednako na sve one koji ga budu slijedili. Njihova će ih zakletva voditi, ali i prevariti i uvijek im ugrabiti ono isto blago za kojim su se zakleli tragati. Na zlo će izaći svako dobro koje započnu i izdajom od roda do roda i strahom od izdaje ovo će se ispuniti. Zauvijek će ostati lišenici. Vi ste nepravedno prolili krv svojeg roda i uprljali Amansku zemlju. Krv ćete krvlju vraćati i živjeti izvan Amana pod sjenkom smrti. I premda ma Eru nije odredio da umrete na Ej, a nikakva vas boleština ne može napasti, ipak vas se može umoriti i umoreni ćete biti oružjem, patnjom i tugom. Pa će onda vaše duše beskućnice stići u Mandos. Dugo ćete ondje boraviti i tugovati za svojim tijelima i premalo milosti naći, makar svi koje umoriste budu molili za vas. A oni koji izdrže u međuzemlju i ne dođu u Mandos, postaće premoreni od svijeta kao od golema tereta, izbljedjeti i doimati se poput sjenki grizodušja u očima mlađe rase koja će poslije doći. Valari su rekli svoje. Na to se mnogi obeshrabriše, ali Feanor stisnu svoje srce i reče: mi se zaklesmo i to ne olako. Ovu ćemo zakletvu održati. Prijete nam mnoga zla, a izdaja ponajviše. No jedno nije izrečeno.
da ćemo se stidjeti i strašljivosti kukavica ili straha od kukavica. Stoga kažem da ćemo nastaviti dalje, a ovaj usud još dodajem. Djela koja ćemo izvršiti spominjat će se u pjesmama do posljednjeg dana Arde. U tom času Finarfin ipak ostavi pohod i okrenu natrag, ispunjen žaljenjem i ogorčen na Feanorovu kuću, budući da je bio u rodu s Olveom iz Akvalonde. Mnogi su ga njegovi podanici slijedili vraćajući se istim stopama u Tuzi, sve dok na kraju nisu ponovno ugledali daleku zraku Mindona na Tuni, što je još sjala u noći, te na posljedku stigli u Valinor. Ondje su primili oprost Valara, a Finarfina postaviše da vlada ostatkom Noldora u blaženom kraljevstvu. Ali njegovi sinovi nisu bili uz njega, jer nisu željeli ostaviti Fingolfinove sinove i čitav je Fingolfinov narod i dalje stupao naprijed, osjećajući prinudu svojeg roda i Feanorove volje i u strahu od osude Valara, budući da nisu svi bili nevini od rodoubojstva kod Akvalondea. Štoviše, Fingon i Turgon imali su vatrena srca i nevoljko ostavljali zadatak kojim bi uposlili svoje ruke sve do zlog kraja ako je zao morao biti. Tako se većina naroda nije pokolebala, a zlo što je bilo pretkazano ubrzo se dalo na posao. Noldori konačno dospješe na sjever Arde i ugledaše prve zube ledenjaka koji su plutali morem, te spoznaše da su se približili Helcaraxeu. Među Amanskom je zemljom naime, koja se na sjeveru povijela na istok i istočnih obala Endora, to znači međuzemlja, koje su se približavale zapadu, stajao uski tjesnac kroz koji su zajedno protjecale hladne vode kružnog mora i valovi Belegarea i gdje su vladale široke magle i smrtno ledene izmaglice, a morske struje bile ispunjene sukobljenim ledom i brdima i trljanjem duboko potonulog leda. Takav bijaše Helcaraxe. I ondje se nitko nije osuđivao kročiti doli jedino Valara i Ungoliant. Zato se Feanor zaustavi, a Noldori se stadoše dogovarati kojim bi putem krenuli. Međutim su počeli pobolijevati zbog hladnoće i zbog visećih magluština kroz koje se nije moglo probiti svjetlo zvijezda, pa su se mnogi pokajali zbog puta i stali rogoboriti, pogotovo oni koji su slijedili Fingolfina, proklinjući Feanora i nazivajući ga uzrokom svih patnji Eldara. A Feanor, doznavši što je bilo rečeno, posavjetova se sa svojim sinovima, te su vidjeli jedino dva puta koja bi ih izvela iz Aramana i dovela u Endor, preko tjesnaca ili brodovljem. Ali Helcaraxe su držali nepremostivim, dok je brodova bilo premalo. Mnoge su izgubili na dugome putu, te ih sad nije dostajalo da cijelo mnoštvo prevedu preko. Ipak nijedan nije htio ostati na zapadnoj obali dok druge prevode prije njega. Već se to, među Noldorima, probudio strah od izdaje. Stoga Feanor i njegovi sinovi u srcima odlučiše oteti sve brodove i iznenada uteći, jer su imali vodstvo nad flotom još od bitke u Luci, a njome su upravljali jedino oni koji su se ondje borili i koji su bili odani Feanoru. Pa, kao da se odazvao njegovu pozivu, zapuše još i vjetar sa sjeverozapada, a Feanor potajno umaknu sa svima za koje je mislio da su mu vjerni, ukrca se u brod i otisnu na more, a Fingolfina ostavi u Aramanu. A kako je more ondje bilo usko, onako ga kormilareći na istok i nešto na jug uspi prijeći bez gubitaka i prvi od Noldora ponovno stupi na obale međuzemlja. Feanor se iskrcao na ušću onog rukavca koji nazivahu Drengist i koji se usjecao u Dor Lomin. Ali čim su se iskrcali, Maedros, najstariji od njegovih sinova i negdašnji Fingonov prijatelj, prije nego što su se Morgotove laži ispriječile među njima, obrati se Feanoru govoreći: koje ćeš sad brodove i veslače poslati natrag i koga prvog da prenesu ovamo? Hrabrog Fingona? Na to se Feanor nasmija poput bezumnika i povika: nikog i nikog. Što ostavih za sobom više ne držim za gubitak, jer pokazali su se bespotrebnim teretom na putu. Neka oni koji su proklinjali moje ime proklinju još i više i neka se cvileći vrate u kaveze Valara. Zapalite brodove. Tad jedini
Maedros stade po stranceno. Feanor naredi da se zapali vatra na bijelom brodovlju Telera. Na tom mjestu, dakle, koje se zvalo Losgar na izlazu iz rukavca Drengist, dočekalo je kraj najkrasnije brodovlje što je ikad plovilo morem, u velikoj lomači, svjetloj i strahotnoj. A Fingolfin i njegov narod opaziše svjetlost u daljini, crvenu po dno oblaka, i spoznaše da su izdani. Ovo bijahu prvi plodovi rodoubojstva i usuda Noldora. Tad Fingolfina, uvidjevši da ga je Feanor ostavio da pogine u Aramanu ili da se vrati u Valinoru sramoti, preplavio ogorčenje. Ali je sad više nego ikad prije htio naći puta do Međuzemlja i ondje ponovno susresti Feanora. Stoga su oni njegove čete dugo lutali u beznađu. Ali njihova je hrabrost i izdržljivost rasla s tegobama, jer su bili sila narod, starija i besmrtna djeca Erua Iluvatara, koja su netom stupila iz blaženog kraljevstva, te još nisu osjećala zemaljskog umora. Vatra u njihovim srcima bijaše mlada, a vođeni Fingolfinom i njegovim sinovima Finrodom i Galadriel, usudiše se poći na najoštriji sjever i ne našavši drugog puta, izdržaše na kraju užas Helkaraksa i okrutnih ledenih brda. Malo je podviga Noldora, koji se mogu mjeriti s hrabrošću i patnjama tog beznadnog prijelaza. Ondje je Elenve, Turgonova žena, bila izgubljena i još ih je mnogo drugih izginulo, te je s prorijeđenim mnoštvom Fingolfin napokon stupio na tlo vanjskih zemalja. Malo su ljubavi za Feanora i njegove sinove gajili oni koji su ga na koncu slijedili i oglasili svoje trublje u Međuzemlju za prvog izlaska mjeseca. Deseto poglavlje. O Sindarima. Stranica 97. Međutim, kako je već bilo ispripovjedano, moć je Elvea i Melian porasla u Međuzemlju, te su svi vilenjaci Belerianda od Kirdenovih pomoraca do lutajućih lovaca s Modrog gorja za rijekom Gelion priznavali Elvea za vladara. Zvali su ga Elu Tingol, kralj sivoplaš na jeziku njegova naroda. Njih zovu Sindari, sivi vilenjaci iz zvijezdama obasjanog Belerianda, pa premda su bili Moriquendi, pod vladavinom Tingola i Melianinim naukom postali su najkrasniji, najmudriji i najvještiji od svih vilenjaka Međuzemlja. A potkraj prvoga vijeka Melkorova zatočeništva, kad je cijela zemlja živjela u miru, a slava Valinora bila na vrhuncu, došla je na svijet Lutien, jedino dijete Tingola i Melian. Iako je Međuzemlje većim dijelom snivalo Javanin san, u Beleriandu je pod Melianinim gospodstvom bilo života i radosti, a sjajne su zvijezde sjale poput srebrnih kresova. Ondje se u šumi Neldoreta rodila Lutien, a bijeli su cvjetovi Nipredila procvali da je pozdrave poput zemljinih zvijezda. Zgodilo se tako da su tijekom drugog vijeka Melkorova zatočeništva patuljci prešli preko Modrog gorja Ered Luina u Beleriand. Sebe nazivahu Kazad, ali su ih Sindari nazvali Naugrimi, zakržljali narod, i Gonhrimi, gospodari stijena. Daleko na istoku ležala su najdrevnija prebivališta Naugrima, ali su oni iskopali za sebe goleme dvorane i palače na način svojstven njihovu rodu u istočnim obroncima Ered Luina, a te su gradove na svome jeziku zvali Gabil Gathol i Tamunzahar. Sjeverno od najvišeg vrha gore Dolmed stajao je Gabil Gathol, čije su ime vilenjaci preveli na svoj jezik kao Belegost, to jest golem grad. A na jugu je bio iskopan Tamunzahar, koji vilenjaci nazivahu Nogrod, šupljostan. Najvelebnija je od svih palača patuljaka bio Kazad Dum, zemlja patuljaka, Had Hodrond na vilenjačkom jeziku, koji je poslije u doba svojeg sumraka nosio ime Moira, ali se nalazio daleko u maglovitom gorju preko širokih milja Eriadora. A do ušiju je Eldara dospio jedino kao ime i glasina iz razgovora s patuljcima iz Modroga gorja.
Iz Nogroda i Belegosta spustiše se patuljci u Beleriand. Vilenjake ispuni čuđenje, jer su vjerovali da su oni bili jedina stvorenja u međuzemlju koja su govorila riječima i stvarala rukama, a da su drugo bile jedino ptice i zvijeri. Ali nisu mogli razumjeti ni jednu riječ naugrimskog jezika koji se njihovim ušima doimao nezgrapnim i neljupkim, te ga je malo koji eldar ikad uspio svladati. Ali patuljci su brzo učili i doista radije htjeli naučiti Vilin jezik nego podučavati svoj nekomu od tuđe rase. Rijetko je kad jedan od eldara pohodio Nogrod ili Belegost doli Eola iz Nan Elmota i Maeglina, njegova sina. Ali su patuljci trgovali u Beleriandu i izgradili široku cestu koja je prolazila pod dno pleća gore Dolmed i slijedila tok rijeke Askar, prelazeći Gelion kod Sarn Athrada, kamenog gaza, gdje se poslije dogodila bitka. Uvijek je hladno bilo prijateljstvo između Naugrima i Eldara, iako su jedni od drugih imali veliku korist. Usto se u to doba one nevolje koje su ih razdvojile još nisu bile dogodile, te ih je kralj Tingol srdačno primio. Pa ipak su Naugrimi u kasnijem dobu bili spremniji prijateljevati s Noldorima nego s jednim drugim vilenjacima i ljudima, zbog njihove ljubavi i štovanja Aulea, a noldorske su dragulje cijenili više od jednog drugog bogatstva. Već u Tami Arde patuljci naučiše velika djela, jer su još od najranijih dana njihovih očeva bili čudesno vješti s metalom i stijenom, ali su u ta davna vremena radije obrađivali željezo i bakar negoli srebro i zlato. Međutim je Melian bila vrlo dalekovidna, kao što to priliči Majarima. Pa kad je drugi vijek Melkorova zatočeništva skončao, ona povjeri Tingolu da mir na Ardi neće potrajati vječno. Stoga on porazmisli kako bi za sebe mogao sazdati kraljevsko boravište i mjesto koje bi bilo čvrsto ako bi se zlo ponovno probudilo u međuzemlju, te potraži savjet i savjetu patuljaka iz Belegosta. Oni mu ih dragovoljno darovaše, jer su u to doba bili neumorni i željni novih djela i premda su patuljci uvijek zahtijevali plaću za sve što bi učinili, bilo u veselju ili u muci, za taj su se posao držali naplaćenima. Jer Melian ih je poučila mnogo čemu što su bili željni naučiti, a Tingol ih je nagradio mnogim lijepim biserijem. Ove mu je dao Kirdan, jer ih se velik broj nalazio u pličacima oko Balarskog otoka. A kako Naugrimi prije toga ništa slično nisu vidjeli, ovako su ih vrlo cijenili. Jedan bijaše velik kao golubinje jaje, a njegov sjaj poput zvjezdanog svjetla na morskoj pjeni. Nazvaše ga Nimhelos, a poglavar patuljaka iz Belegosta držao ga je vrijednijim od gomile blaga. Stoga su Naugrimi dugo i s užitkom radili za Tingola i sagradili mu palaču po uzoru na one svog naroda, ukopanu duboko u zemlju. Ondje gdje je Esgalduin protjecao i razdvajao Neldoret od regiona, uzdizao se usred šume stjenovit brijeg, a rijeka je prolazila pod njegovim podnožjem. Ondje oni načiniše dveri Tingolove dvorane i izgradiše kameni most preko rijeke, kojim se jedino moglo ući kroz dveri. Za dverima spuštali su se daleko u dubinu prostranih hodnici do velebnih dvorana i odaja, koje su bile isklesane iz žive stijene i toliko brojne i goleme, da su zbog toga onom mjestu nadjenuli ime Menegrot, tisuću pećina. Ali i vilenjaci su imali udjela u tom pothvatu, a vilenjaci i patuljci zajedno svaki svojim vještinama ondje ostvariše Melianine vizije, odraze čudesa i krasota Valinora s onu stranu mora. Stupovi su Mengrota bili istesani u obliku Oromeovih bukava s deblima, granama i lišćem i osvjetljeni zlatnim svjetiljkama. Ondje su slavuji pjevali kao u vrtovima Lorijena. Ondje je bilo srebrnih vodoskoka, bazena od mramora i podova popločenih raznobojnim kamenčićima. Izrezbareni likovi zvijeri i ptica prostirali su se zidovima ili penjali stupovima i izvirivali kroz grane ovjenčane mnogim cvjetovima.
A kako su godine promicale, Melian i njezine djevojke prekriše dvorane satkanim draperijama na kojima se mogahu pročitati djela Valara i mnogo šta što se na Ardi dogodilo od njezina postanka, ali i sjenke budućih zbivanja. Bio je to najkrasniji kraljevski dom koji je ikad postojao istočno od mora. I onda kad je bilo zgotovljeno podizanje Menegrota, a mir zavladao nad Tingolovim i Melianinim kraljevstvom, još su patuljci dolazili preko planina i trgovali širom zemlje, ali su rijetko pohodili Falas, jer su mrzili šum mora i bojali ga se i pogledati. U Beleriand nije pristizala ni jedna druga glasina ili vijest o izvanjskom svijetu. No kako se primicao treći vijek Melkorova zatočeništva, patuljci su bivali sve zabrinutiji, te su govorili s kraljem Tingolom kazujući kako Valari nisu posve iskorijenili zlo sa sjevera, te su se sad njihovi ostaci, koji su se dugo množili u mraku, ponovno pojavili i rasprostrli nadaleko i naširoko. Okrutne su se zvijeri pojavile, kazivahu oni, u zemljama istočno od planina, a vaš drevni rod koji ondje živi bježi iz ravnica u gorja. Nedugo zatim zli stvorovi dospješe čak i u Beleriand, preko planinskih prolaza i odozdo s juga kroz mračne šume. Bijahu to vuci, ili stvorenja koja hodahu u vučijem obliku, te druga opaka bića i sjenki, a među njima bijahu i orci koji su poslije upropastili Beleriand. No, sad ih je bilo malo i na oprezu i tek su njuškali uokolo po zemlji čekajući povratak svojega gospodara. Odakle su došli i što su bili, vilenjaci nisu znali, misleći za njih da su avari koji su postali zli i neobuzdani u divljini, a kazuje se da su u ovom bili preblizu pravoj istini. Stoga Tingol stade premišljati o oružju koje prije njegov narod nije trebao, a njih su im u početku iskovali naugrimi, jer su bili vrlo vješti u tom poslu, premda nijedan od njih nije mogao natkriliti majstore iz Nogroda, od kojih je kovač Telkar bio najznamenitiji. Ratnički narod od davnijena bijahu svi naugrimi, te su se žestoko borili protiv bilo koga tko bi im pokušao nauditi, protiv Melkorovih slugu, Eldara ili Avara ili divljih zvijeri, a počesto i protiv svojeg vlastitog soja, patuljaka iz drugih palača i vlastelinstava. Njihovo su kovačko majstorstvo Sindari uistinu brzo preuzeli, ali jedino ih u kaljenju željeza od svih drugih patuljačkih umijeća nitko, čak ni među Noldorima, nije mogao nadmašiti, a u izradi mrežastih oklopa, koje su prvi izumjeli kovači iz Belegosta, njihova djela nisu imala premca. U to su vrijeme dakle Sindari bili dobro naoružani, pa su istjerali sva opaka stvorenja i ponovno imali mira. Ali su Tingolove oružarnice pohranili sjekire i koplja i mačeve, pa još visoke kacige i duge blistave oklope, jer su patuljački oklopi od veriga bili tako načinjeni da nikad nisu hrđali, već uvijek sjali kao netom uglačani. A Tingolu su bili dobrodošli u vremenima koja su nadolazila. Međutim, kako je već bilo rečeno, jedan Lenve iz Olveovih četa napustio je pohod Aldara u ono vrijeme kad su se teleri zaustavili uz obale velike rijeke na granicama zapadnih zemalja Međuzemlja. Malo se zna o tumaranju Nandora koje je poveo sa sobom niz Anduin. Neki su, tako se priča, cijeli vijek boravili u šumama u dolini velike rijeke, a neki su na kraju stigli do njezina ušća i ondje se nastanili uz more, dok su drugi, prošavši podno Ered Nimra i sa Bijelog gorja, dospjeli ponovno na sjever i stupili u divljinu Eriadora između Ered Luina i dalekog Maglenog gorja. Ovo dakle bijaše šumski narod koji nije imao oružja od čelika, pa ih je dolazak divljih zvijeri sa sjevera ispunio golemim strahom, o kojem naugrimi izvijestiše kralja Tingola u Menegrotu. Stoga Denethor, Lenveov sin, čuvši glasine o Tingolovoj moći i veličanstvu i o miru i njegovu kraljevstvu, okupi onoliku vojsku svojega rastjeranog naroda koliko je mogao, pa ih povede preko planina u Beleriand. Ondje ih je srdačno dočekao Tingol, kao dugo izgubljen rod koji se vratio, te se oni nastaniše
u Osirijandu, zemlji sedam rijeka. O dugim godinama mira koje su nastupile nakon dolaska Denetora malo se pripovjeda. U tim je danima, kažu, pjevač Daeron, veliki učenjak Tingolova kraljevstva, izumio svoje rune. A naugrimi koji su dolazili Tingolu ih naučiše, te bijahu zadovoljni pronalaskom, vrednujući Daeronovu vještinu više od Sindara, njegova vlastita naroda. Preko naugrima Kirt je dospio preko planina na istok i ušao u upotrebu mnogih naroda, ali su ga Sindari rijetko koristili pri sastavljanju zapisa sve do ratnih dana i mnogo šta je iz njihova sjećanja nestalo pod ruševinama Doriata. Ali o veselju i vedrom životu malo se pripovjeda sve dok ga ne nestane, jer krasne i čudesne tvorevine, dok ih još oči mogu pred sobom vidjeti, govore dovoljno same o sebi. Ali tek kad im zaprijeti opasnost ili ih se zauvijek uništi, o njima se počinju pjevati pjesme. Beleriandom su onih dana šetali vilenjaci, protjecale rijeke, sijale zvijezde, a noćno cvijeće širilo svoje mirise. Ljepota je Melijanina bila na vrhuncu, a ljepota Lutien poput proljetne zore. U Beleriandu je kralj Tingol na svojem prijestolju bio poput gospodara Majara, čija je snaga na odmoru i čija je radost poput zraka koju oni udišu svakog dana, čija misao protječe neprekinuta iz visina do dubina. Beleriandom je još kad jahao silni orome, hujajući poput vjetra preko planina, a zvuk njegova roga silazio je sa zvjezdanih visina, te su ga se vilenjaci bojali zbog divote njegova lica i strašne buke Naharova jurišanja. Ali kad bi zvuk Valarome odjeknuo brdima, znali su da su sva zla bića daleko. Ali naposljetku se približio kraj tom blaženstvu, a podnevno sunce Valinora spustilo se k svojem zalasku. Jer kako je već bilo ispripovjedano i kako već svi znaju, budući da je tako napisano u mudrosnim knjigama i ispjevano u mnogim pjesmama, Melkor je Sungoliantinom pomoći umorio drveće Valara i utekao, te se vratio u Međuzemlje. Daleko na sjeveru dogodio se sukob Morgota i Ungoliant, ali je strahotan krik Morgota odjeknuo cijelim Beleriandom. A svi se njegovi narodi zgroziše od straha, pa premda nisu znali što im je nagovještao, u njemu onomad prepoznaše glasnika smrti. Ubrzo potom Ungoliant uteče sa sjevera i stupi u zemlju kralja Tingola, omotana strahom od tame, ali joj se ispriječi Melijanina moć, te nije ušla u Neldoret, već je dugo boravila pod sjenkom klisura koje se urušavahu na jugu Dorthoniona. One pak postadoše poznate kao Ered Gorgoroth, stravično gorje, kamo se nitko nije usuđivao kročiti ili proći blizu njih. Ondje su i svjetlo i život bili zagušeni, a vode zatrovane. A Morgoth se, kao što je otprije rečeno, vrati u utvrdu Angband i ponovno je izgradi. A nad njezinim vratima podiže zadimljene tornjeve, Tangorodrima. Morgotove pak dveri bijahu jedva 150 starih milja udaljene od Menegrodskog mosta, daleko, a ipak preblizu. Napomena. Stara milja odgovara satu hoda, odnosno 4,5 kilometra. Kraj napomene. Međutim, su orci koji su se namnožili u tami zemlje postali jaki i okrutni, a njihovim je mračni gospodar ispunio žudnjom za razaranjem i smrti, te su oni izašli kroz dveri Angbada pod oblacima koje je poslao Morgoth i nečujno stigli u sjeverna gorja. Odande se iznenada golema vojska sjurila na Beleriand i napala kralja Tingola. U njegovu prostranom kraljevstvu mnogi su vilenjaci slobodno tumarali divljinom ili živjeli u miru u malim i odjeljenim plemenima. Jedino je oko Menegrota u središtu zemlje i duž Falasa u zemlji pomoraca bio veći broj tog naroda. Orci se pak spustiše s obje strane Menegrota, a iz logora na istoku između Kelona i Geliona i sa zapada iz dolina među Sirionom i Narogom proharaše nadaleko i naširoko, a Tingol bije odrezan od Kindara u Eglarestu. Stoga on pozva Denetora,
Vilenjaci stigoše u četama iz regiona za Arosom i iz Osirijanda i tukoše se u prvoj bici Belerijanskih ratova. Istočnu vojsku orkova opkolile su čete Eldara, sjeverno od Andrama, i na pola puta između Arosa i Geliona, i ondje je potpuno porazile, a onima koji su iz stravičnog pokolja utekli na sjever, ispriječile su se sjekire naugrima koji su dojurili iz planine Dolmed. Doista se malo koji vratio u Angband. Ali pobjeda je Vilenjaka bila skupo naplaćena. Naime, oni iz Osirijanda nosili su tek lako oružje i nisu se mogli mjeriti s orcima, koji su bili potkovani željezom i sa štitovima od željeza i imali golema koplja sa širokim oštricama. A Denethor bije odsječen i opkoljen na brdu Amon Ereb. Ondje je pao i on i sav njegov najbliži rod oko njega prije nego li mu je Tingolova vojska mogla doći u pomoć. Koliko je god njegov pad bio ljuto osvećen, kad je onomad Tingol dostigao zaštitnicu orkova i umorio ih na hrpe, ipak je Denethora njegov narod zauvijek oplakivao i nikoga drugog nisu uzeli za kralja. Nakon bitke neki su se vratili u Osirijand, a njihove su vijesti probudile u ostatku naroda velik strah, te od tada nikad nisu stupili u otvoreni rat, već su se držali po strance iz opreza i u tajnosti. Nazvaše ih Laikvendi, zeleni vilenjaci, jer im je ruho bilo boje lišća. Mnogo ih je međutim otišlo na sjever i ušlo u Tingolovo zaštićeno kraljevstvo, te se izmiješalo s njegovim narodom. A kad je Tingol ponovno došao u Menegrot, saznao je da je na zapadu vojska orkova pobjedila i otjerala Kirdana na rub mora. Zato on okupi sav svoj narod do kojega je njegov poziv uspio doći unutar utvrda Neldoreta i regiona, a Melian baci svoje čini i ogradi čitavo to područje krugom od nevidljiva zida sjenki i zabuna. Melianinim pojasom, kroz koji otada nitko nije mogao proći protiv njezine volje ili volje kralja Tingola, ako pak taj ne bi posjedovao moć veću od Mae Melian. Zemlju unutar njega, koja se prije nazivala Eglador, poslije prozvaše Doriath, zaštićeno kraljevstvo, opasana zemlja. Unutar nje još je vladao oprezan mir, ali izvan nje vladale su opasnosti i velik strah, jer su Morgotovi sluge svuda slobodno lutali, osim u ozidanim lukama Falasa. Ali uskoro su se imale doznati novosti koje nitko u Međuzemlju nije predvidio, ni Morgoth u svojim jamama, ni Melian u Menegrotu, jer iz Amana nikakve vijesti nisu dolazile i nije bilo traga ikakvome glasniku, duhu ili viziji u snovima otkako je drveće umrlo. U ovoj doba Feanor stigao preko mora na bijelom brodovlju Telera, iskrcao se u rukavcu Drengista i ondje zapalio brodove kod Lozgara. 11. poglavlje. O suncu, mjesecu i skrivanju Valinora, stranica 104. Pripovjeda se da su nakon Melkorova bijega Valari dugo nepomično sjedili na svojim prijestoljima u prstenu usuda, ali nisu bili besposleni, kako je Feanor u svojoj ludosti govorio, jer Valari mnoge stvari mogu stvoriti svojom mišlju radije nego rukama, te bezglasno u tišini vijećati jedan s drugim. Tako su bdjeli u noći Valinora, a njihova je misa ostupila izvan Ee i još dalje, sve do kraja, ali ni njihove moći ni sva mudrost nisu mogle ublažiti njihovu bol i saznanje o zlu u času njegova postanka. Ali nisu toliko oplakivali smrt drveća koliko oskvrnuće Feanora, najokrutnije od svih Melkorovih djela. Jer Feanor se od sve druge Iluvatarove djece rodio moćniji tijelom i umom, hrabriji, izdržljiviji, krasniji, razumniji, vještiji, jednake snage i istančanosti, a u njemu je gorio blistav plamen. Čudesna djela koja je u slavu Arde inače mogao stvoriti, jedino je Manve donekle mogao zamisliti, a Vanjari, koji su bdjeli s Valarima, kazivahu da kad su glasnici prenijeli Manve u Feanorov odgovor njegovim poslanicima, Manve zaplaka i pognu glavu. Ali na Feanorove posljednje riječi, da će, ako ništa drugo, onda barem Noldori, ostvariti podvige kojima će zauvijek živjeti u pjesmi, on podiže glavu, kao netko tko čuje glas iz daljine i kaza: tako će i biti.
Skupo plaćene smatrat će se te pjesme, a ipak vrijedne truda, jer za njih nema druge cijene. Kroz njih će se, upravo kako nam je Eru govorio, nova i dotad nepojmljiva krasota roditi na Eji i neće svako zlo biti za zlo. Ali Mandos odvrati. Ipak će zlim ostati. Feanor će uskoro k meni doći. Ali kad su Valari konačno doznali da su Noldori doista izašli iz Amana i vratili se u međuzemlje, podigoše se i počeše u djela pretvarati one riječi kojima su mislili ukloniti Melkorovo zlo. Tad Manwë umoli Yavanu i Nienu da sakupe svu svoju moć rasta i zacjeljivanja, a one usmjeriše sve svoje sile k drveću. No Nienine suze ne uspješe zaliječiti njihove smrtne rane, dok je Yavanna dugo pjevala sama među sjenkama. Ipak, kad je već bila izgubljena svaka nada, a njezina pjesma zadrhtala, Telperion napokon porodi na goloj grani jedan veliki srebrni cvijet, a Laurelin jedan jedini zlačani plod. Ove uze Yavanna, a drveće tad umre, i njihova beživotna debla još stoje u Valinoru kao uspomene na iščezlu sreću. Ali cvijet i plod Yavanna dade Auleu, a Manwë ih blagoslovi. Paule i njegov narod načiniše lađe koje su ih mogle ponijeti i sačuvati njihovu svjetlost. Kako je kazano u Narsilionu, pjesmi o suncu i mjesecu, ove su lađe Valari dali Vardi da postanu nebeske svjetiljke, sjajnije od drevnih zvijezda i bliža Ardi, a ona im dade moć da plove nižim predjelima Ilmena, te ih uputi utvrđenim putanjama ponad zemljina pojasa sa zapada na istok i natrag. Valari ovo načiniše prisjećajući se u svojem sumraku tame nad zemljama Arde, te zbog toga odlučiše osvijetliti međuzemlje i svjetlošću omesti Melkorova zlodjela. Jer nisu zaboravili Avare, koji su ostali uz vode svojeg buđenja, niti su posve digli ruke od izgnanih Noldora, a Manwë je usto znao da se bližio čas dolaska ljudi. Doista je rečeno da, kao što su Valari onomad ratovali protiv Melkora za spas Quenda, tako su se sad na neko vrijeme suzdržali od rata radi spasa Hildora, onih koji dolaze poslije, mlađe Iluvatarove djece. Jer toliko su bolne bile žrtve međuzemlja u ratu za Utumno, da su se Valari pobojali ne bi li sad bile još teže, jer su Hildori imali biti smrtniji i slabiji od Quenda da bi mogli izdržati strahote i previranja. Stoviše, Manwëu je bilo nepoznato gdje će ljudi doći na svijet, na sjeveru, na jugu ili na istoku. Stoga Valari odaslaše svjetlo, ali i jače utvrdiše zemlju svog boravka. I Silsjaj Vanjari u davnini nazvaše mjesec, svijet Telperiona, iz Valinora, Anar, zlatoplami, plod Laurelina, oni nazvaše sunce. Ali su im Noldori nadjenuli ime rana, lutalac i vasa, plameno srce koje budi i uništava, jer je sunce bilo postavljeno kao znak buđenja ljudi i sve bljeđeg sjaja vilenjaka, dok mjesec čuva uspomenu na njih. Djevici koju Valari odabraše među majarima da upravlja sunčevom lađom bijaše ime Arjen, a onaj koji je kormilario mjesečevim otokom zvao se Tilion. U danima drveća Arjen je uzgajala zlatno cvijeće u vaninim vrtovima i zalijevala ih blistavom rosom Laurelina, dok je Tilion bio lovac iz Oromeove družine i nosio je srebrni luk. Ljubio je srebro, a kad je bio željan odmora, napuštao je Oromeove šume i odlazeći u Lorien ležao osnivajući pokraj Esteinih jezeraca pod treperavim zrakama Telperiona. Zato je on molio da mu zauvijek dopuste da njeguje posljednji srebrni cvijet. Djevica Arjen bila je moćnija od njega, a nju izabraše jer se nije bojala Laurelinova žara. Niti joj je on mogao nauditi, jer je od početka bila vatreni duh kojeg Melkor nije uspio prevariti ni namamiti da mu služi. Presvjetle bijahu Arjenine oči, da bi ih čak i Eldari mogli pogledati, a napustivši Valinor, ona svuče sa sebe obličje i ruho koje je ondje poput drugih Valara nosila, te bijaše poput golog plamena, strahotna u bogatstvu svojega sjaja. Isila prvog načiniše i opremiše, te se on prvi otisnuo u carstvo zvijezda i bio stariji od novih svjetala, kao Telperion od drveća.
tad je neko vrijeme svijet obasjavala mjesečina, a mnoga su se bića uskomešala i probudila iz javanina sna. Morgotovi se sluge zaprepastiše, ali vilenjaci iz vanjskih zemalja su žitkom gledah uvis. Upravo kad se mjesec uzdigao iz tame na zapadu, Fingolfin zapovjedi da se oglase njegove srebrne trublje i otpoče svoj pohod na međuzemlje, dok su se sjenke njegove vojske vukle duge i crne za njima. Tilion je 7 puta proputovao nebeski svod i bio na najkrajnjem istoku u trenu kad je Arijenina lađa bila spremna. Tad se Anar uzdigao u svoj slavi, a prva sunčeva zora nalikovala je na veliku vatru na tornjevima Pelora. Oblaci su se međuzemlja zapalili i začuo se zvuk mnogih vodopada. Morgoth se na to doista obeshrabrio i spustio u najdublje ponore Angbanda, povukao svoje sluge te odaslao golem dim i crn oblak da sakrije svoju zemlju od svjetla danje zvijezde. Međutim je Varda namijenila 2 lađama da plove Ilmenom i uvijek budu u zraku, ali ne zajedno. Svaka je imala prijeći iz Valinora na istok i vratiti se, prva izlazeći na zapadu, a druga kretajući s istoka. Tako su se prvi novi dani računali na način drveća. Od ispreplitanja svjetla, kad su Arjen i Tilion prolazili na svojim putanjama ponad sredine zemlje. Ali je Tilion bio čudljiv i nesigurne brzine i nije se držao određene mu putanje, već je žudio prići bliže k Arjen, privučen njezinim sjajem, iako ga je Anarov plamen pržio, te je mjesečev otok potamnio. Zbog Tilionove čudljivosti, dakle, a još više zbog molitvi Loriena i Este, koji kazivahu da su san i odmor izgnani sa zemlje, a zvijezde skrivene, Varda promijeni svoju nakanu, te dopusti čas u kojem su nad svijetom vladale sjenke i polusvjetlo. Anar se stoga malko odmara u Valinoru, ležeći na svježim grudima vanjskog mora, a večer, doba sunčeva zalaska i odmora, bila je čas najveće svjetlosti i sreće u Amanu. No, uskoro bi sunce povukli dolje Ulmovi sluge, a ono velikom brzinom prošlo ispod zemlje i tako nezamijećeno dospjelo na istok, odakle se ponovno uspinjalo nebom, da ne bi noć bila preduga, a zlo išlo pod mjesecom. Ali zbog Anara vode vanjskog mora postadoše vruće i užariše se obojenim plamenom, pa je Valinor bio osvjetljen i nakon Arijenina zalaska. Ipak, što je ona dalje putovala pod zemljom i približavala se istoku, onako je žar blijedio, a Valinor bivao sve mračniji, i tad su Valari najviše žalili za smrću Laurelina. U zoru su sjenke obrambenog gorja ležale guste nad blaženim kraljevstvom. Varda je zapovjedila mjesecu da jednako putuje i prolazeći podno zemlje izlazi na istoku, ali tek nakon što bi sunce sišlo s nebesa. No Tilion se kretao promjenjivom brzinom, kao što se i sad kreće. Usto ga je i dalje privlačila Arjen, kao što će uvijek biti, pa se tako oboje često mogu vidjeti zajedno nad zemljom, a kad ikad se zgodi da je on priđe preblizu, pa njegova sjenka odsječe njezin sjaj i usred dana zavlada mrak. Stoga su od tada, pa sve do promjene svijeta, Valari računali dane prema dolaženju i odlaženju Anara. Tirion je pak rijetko boravio u Valinoru, radije je hitao preko zapadne zemlje, preko Avathara ili Aramana ili Valinora i uranjao u bezdan iza vanjskog mora, slijedeći vlastitu putanju sam među pećinama i špiljama pod korijenjem Arde. Ondje bi često znao dugo tumarati i kasno bi se vraćao. Usprkos tomu, nakon duge noći svjetlo je Valinora bilo jače i krasnije od onoga nad međuzemljem, jer ondje se sunce odmaralo, a nebeske su svjetiljke primicale bliže tom zemljinom kraju. Ali ni sunce, ni mjesec ne mogu nanovo oživjeti svjetlo iz davnine koje je izviralo iz drveća prije nego što ih je dotakao Ungoliantin otrov. To svjetlo sad živi jedino u Silmarilima. No Morgoth je mrzio nova svjetla i neko vrijeme ga je smučivao ovaj neočekivani potez Valara. Tad je napao Tiliona, poslavši duhove sjenki protiv njega, te su se sukobili u Ilmenu sred zvjezdanih putanja, ali je Tilion pobjedio. Arjen se Morgoth najljuče bojao,
ali se nije usuđivao priču je bliže jer doista više nije imao toliku moć. Naime, kako je njegova pakost rasla i kako je od sebe slao lažima stvoreno zlo i opaka stvorenja, onako je njegova moć prelazila u njih i raspršila se, a on bivao sve više vezan uz zemlju i nerad ostaviti svoja mračna uporišta. Sjenkama je skrivao sebe i svoje sluge od Arijen, jer oni ne mogahu dugo izdržati pogled njezinih očiju, te su zemlje blizu njegova boravišta bile zakrite dimom i golemim oblacima. No, vidjevši napad na Tiliona, Valari posumnjaše, strahujući što bi još Morgotova pakost i lukavstvo mogli izmisliti protiv njih. Ne htijući ratovati protiv njega u Međuzemlju, jer ipak su pamtili propasti Almarena, odlučiše da se tako što neće dogoditi u Valinoru. Stoga oni u to doba još bolje ogradiše svoju zemlju i podigoše gorske zidine Pelora od strmih i stravičnih visina na istoku, sjeveru i jugu. Njihovi vanjski obronci bijahu tamni, glatki, bez uporišta ili izbočine, a rušili su se golemim klisurama čija je površina bila tvrda poput stakla i uzdizali se do tornjeva s krunama od bijelog leda. Na njih su postavili budnu stražu, te kroz njih nije bilo puta doli jedino kroz Kalakiriju. Na taj prolaz Valari nisu zatvorili zbog vjernih Eldara i grada Tiriona na zelenom brijegu u kojem je Finarfin još vladao ostatkom Noldora u dubokom klancu u planini. Jer svi oni od vilenjačkog roda, pa čak i Vanjari i Ingve, njihov vladar, moraju kad ikad udahnuti vanjskog zraka i vjetra što dopire preko mora iz zemalja njihova rođenja. Usto Valari ne htjedoše posve odvojiti Telare od njihovih rođaka. Stoga u Kalakiriji oni postaviše jake kule i brojnu stražu, a ondje, gdje se spajao s nizinama Valmara, utabori se vojska, te ni jedna ptica, ni zvijer, ni vilenjak, ni čovjek, niti ikoje drugo stvorenje koje je živjelo u Međuzemlju, nije moglo proći kroz taj tabor. Isto su tako u to doba koje pjesme nazivaju Naturale Valinoreva, skrivanje Valinora, bili postavljeni začarani otoci, a sva mora oko njih ispunjena sjenkama i zabunom. Ti su se otoci nizali poput mreže nad sjenovitim morima sa sjevera na jug, prije nego što se moglo dospjeti ploveći na zapad od Tol Eresea, osamljenog otoka. Jedva da je jedan brod mogao ploviti kroz njih jer opasni zvuci valova vječito uzdisahu nad tamnim stijenama uronjenim u maglu. U sumrak su se naime teški umori gnušanje spram mora spuštali na mornare, a svi koji su ikad stupili nogom na otoke bili su ondje uhvaćeni u zamku i snivali sve do promjene svijeta. Tako se ispunilo Mandosovo pretkazanje u Aramanu kojim je blaženo kraljevstvo postalo Noldorima nedostupno, a od mnogobrojnih glasnika koji su poslije plovili na zapad nijedan nikad nije stigao u Valinor, doli jednog jedinog, najvećeg moreplovca u pjesmama. 12. poglavlje o ljudima, stranica 110. Sad su Valari sjedili u miru za svojim planinama, kako su Međuzemlju podarili svjetlo, onako ga dugo ostaviše nečuvana, te se vladavini Morgota suprotstavilo jedino junaštvo Noldora. Najviše na izgnanike misli Ulmo, koji je prikupljao vijesti o zemlji preko svih voda. Od toga doba računale su se sunčeve godine. One su brže i kraće od dugih godina drveća u Valinoru. U to doba zrak Međuzemlja otežao dah rasta i smrtnosti, a promjene i starenje svega uvelike se ubrzaše, život je bujao u tlu i u vodama tijekom drugog Ardina proljeća, broj je Eldara rastao, a pod novim je suncem Beleriand postao zelen i lijep. S prvim izlaskom sunca mlađa se Iluvatarova djeca probudiše u zemlji Hildorien u istočnim krajevima Međuzemlja. Ali je prvo sunce izašlo na zapadu, a netom otvorene oči ljudi osvrnuše se k njemu, a njihove noge, dok su putovali i zemljom, lutahu većinom u tom smjeru. Eldari ih prozvaše Atani, drugi narod. Ali su ih još zvali Hildori, sljedbenici, te mnogim drugim imenima. Apanoar, poslirođeni, Engvar, boležljivi, i Firimar, smrtnici, a nazvaše ih otimači, stranci, nedokučivi, samoprokleti, nezgrapni, noćni plašljivci, sunčeva djeca.
O ljudima se malo govori u ovim pričama koje se odnose na drevne dane prije jačanja smrtnika i slabljenja vilenjaka, doli o onim ljudskim očevima, atanatarima, koji su prvih godina sunca i mjeseca dospjeli na sjever svijeta. U Hildorien nije stigao ni jedan vala da vodi ljude ili da ih pozove da odu živjeti u Valinor. Ljudi su se valara bojali više nego što su ih voljeli i nisu razumjeli nakane sila, bivajući različiti od njih i u sukobu sa svijetom. Ipak je na njih mislio Ulmo, čineći to prema Manveovu savjetu i želji, pa su njegove poruke često pristizale do njih kroz vodene struje i plimu. Ali oni nisu vješti u tim stvarima, a bijehu još manje u tim danima prije nego li što su se izmiješali s vilenjacima. Stoga su ljubili vode i u srcima se osjećali dirnuti, ali nisu razumjeli poruke. Ipak se kazuje da su nedugo zatim na mnogim mjestima susreli mrke vilenjake koji su se s njima sprijateljili, te su ljudi postali pratioci i učenici ovog drevnog naroda, vilinskih lutalica koji nikad nisu našli puta do Valinora i valare su znali jedino kao glasinu i daleko ime. Morgoth se onoma tek odnedavno bio vratio u Međuzemlje i njegova moć nije daleko dopirala, a ustoju je zaustavio iznenadan dolazak velebnog svjetla. U nizinama i brdima jedva da je bilo opasnosti, ondje su nova bića stvorena vjekovima prije u javaninim mislima i posijana poput sjemenke u mraku, konačno stala pupati i cvjetati. Na zapadu, sjeveru i jugu ljudska su se djeca raspršila i lutala, a njihova radost bila je radost jutra prije nego što rosa usahne kad je svaki list zelen. Ali zora je kratkotrajna, a dan počesto ne ispuni svoje obećanje. A sad se približavalo vrijeme velikih ratova sjevernih sila, kad su se Noldori, Sindari i ljudi borili protiv vojske Morgota, Bauglira i kad ih je snašla propast. Ovome cilju uvijek su stremile lukave Morgotove laži, koje je od davnina bez prestanka sijao među svojim protivnicima. Prokletstvo što se izrodilo iz rodoubojstva kod Akvalonde i Feanorova zakletva. Ovdje je ispripovjedan tek dio podviga iz tih dana i većinom se govori o Noldorima i Silmarilima i smrtnicima koji su isprepleli svoje sudbine s njihovima. U to doba vilenjaci i ljudi bijahu jednaka stasa i tjelesne snage, ali vilenjaci posjedovahu veću mudrost, vještinu i krasotu, dok su vilenjaci koji su živjeli u Valinoru i vidjeli sile u ovome uvelike nadmašivali mrke vilenjake, tako da su ovi u istoj mjeri nadilazili narod smrtnika. Jedino su u kraljevstvu Doriata, čija je kraljica Melian bila u rodu s valarima, Sindari postali gotovo jednaki Kalakvendima iz Blaženog kraljevstva. Besmrtni bijahu vilenjaci, a njihova je mudrost rasla iz vijeka u vijek, te ih ni jedna bolest ni pošast nije uspjevala usmrtiti. Njihova tijela doista su bila od zemljane tvari i moglo ih se uništiti, a u ono su doba bila sličnija tijelima ljudi, budući da ih nije toliko dugo ispunjao oganj njihove duše koji ih s vremenom izjeda iznutra. Ali ljudi su bili krhki. Lakše ih je bilo umoriti oružjem ili nesretnim slučajem, a teže izliječiti, podložni patnji i mnogim bolestima, starjeli su i umirali. Što može čekati njihove duše poslije smrti vilenjaci ne znaju, neki kažu da odlaze u Mandosove dvore, ali svoje odaje čekanja ne dijele s vilenjacima. I pod Ilovatarom jedini Mandos uz Manvea znade kamo odlaze kad im se vrati sjećanje u onim tihim dvoranama on kraj Vanjskog mora. Nijedan se nikad nije vratio iz palača mrtvih doli jedinog Berena, Barahirova sina, čija je ruka dotakla Silmaril. Ali on nikad potom nije izmijenio riječ s nekim od smrtnih ljudi. Usud ljudi nakon smrti možda nije u rukama Valara, niti je sve bilo prorečeno u pjesmi Ainura. U kasnijem dobu, kad su se Morgotovom pobjedom vilenjaci i ljudi otuđili, upravo kako je on ponajviše želio, oni od vilenjačkog roda koji su još živjeli u Međuzemlju propadali su i venuli, dok su im ljudi otimali svjetlo sunca. Otada su kvendi tumarali pustim predjelima širokih zemalja i otoka, utekavši se mjesečini i svjetlu zvijezda šumama i špiljama i postavši nalik na sjenke i uspomene, osim onih koji su gdjekad podizali jedrak zapadu i iščezavali iz Međuzemlja.
No u Osvicu godina vilenjaci i ljudi bili saveznici i smatrali se bliskim rodovima, a među ljudima bijaše onih koji su se od Eldara naučili mudrosti te postali veliki junačni među vođama Noldora. A u slavi i ljepoti vilenjaka i njihovu usudu, veliki je udio imalo potomstvo vilenjaka i smrtnika, Earendil i Elvig i Elorond, njihovo dijete. 13. poglavlje. O povratku Noldora. Stranica 113. Kazano je da su Feanor i njegovi sinovi prvi od prognanika stigli u Međuzemlje i iskrcali se na pustopoljini Lamota, strašne jeke, uz vanjsku obalu rukavca Drengist. Tek što su Noldori bili stupili na žal, njihovi se povici uzdigoše k brdima i umnožiše, tako da je buka nebrojenih silovitih glasova preplavila čitavu sjevernu obalu, a put sketanje lomače brodovlja kod Lozgara spustilo se morskim vjetrovima poput vreve strahotna gnjeva, te je nadaleko i naširoko sve koji su začuli taj zvuk zahvatila prepast. Međutim, plamove ove lomače nije vidio samo Fingolfin, kojeg je Feanor ostavio u Aramanu, već i orci i Morgotovi stražari. Nijedna priča nije kazivala što je Morgoth u svom srcu pomislio na vijest da je Feanor, njegov najljući protivnik, izveo svoj narod sa zapada. Možda ga se malko pobojao, jer još nije imao dokaza o naoružanju Noldora, te je uskoro postalo očigledno da ih namjerava otjerati natrag na more. Pod hladnim zvijezdama prije izlaska mjeseca Feanorova vojska krenu uz dugačak rukavac Drengist koji je prodirao u brda Jeke, Ered Lomin, te s obala stupi u veliku zemlju Hithlum, na koncu pak oni dospješe do dugog jezera Mithrim, a na njegovoj sjevernoj obali podigoše logor u onom kraju koji je nosio isto ime. Ali se Morgotova vojska, probuđena bukom u Lamotu i svjetlom lomače kod Lozgara, uputi kroz prolaze Ered Vethrina, sjenovita gorja, i iznenada napadne Feanora prije nego li je njegov logor bio dovršen i spreman za obranu, te se ondje na sivim poljima Mithrima vojevala druga bitka Belerijanskih ratova. Dagor Nuin Giliat je zvana bitka pod zvijezdama, jer mjesec još nije bio izašao i slavi se u pjesmama. Premda brojem nadmašeni i zatečeni, Noldori su ipak brzo pobjedili, jer svjetlo Amana još nije potamjelo u njihovim očima, te su bili snažni i brzi i smrtonosni u svojem gnjevu, a njihovi mačevi bijahu dugi i opasni. Orci su se pred njima razbježali, a oni ih otjeraše iz Mithrima, poklavši mnoge, te su ih gonili preko sjenovita gorja do široke doline Ardgalen, koja je ležala sjeverno od Dortoniona. Morgotove čete, koje su bile otišle na jugu ravnice rijeke Sirion i opsjedale Kirdana u lukama Falasa, pristigoše im ondje u pomoć i dočekaše svoju propast. Kelegrom, Feanorov sin, dočuvši glasine o njima, dočeka ih u zasjedi s dijelom Vilin vojske, i sručivši se na njih s brda u blizini Etiel Siriona, satjera ih u močvaru Sereh. Loše su doista bile vijesti koje su na kraju stigle u Angband i Morgoth se osjeti obeshrabren. 10 je dana trajala bitka, a iz nje mu se od čitave vojske koju je bio podigao za osvajanje Belerijanda vratila tek šačica suharaka. No imao je on ipak povoda za radovanje, premda mu je neko vrijeme bio nepoznat. Jer Feanor se u svojem gnjevu prema neprijatelju nije htio zaustaviti, već je tjerao naprijed za ostatkom orkova, misleći tako dospjeti do samog Morgota i glasno se smijao dok je vitlao mačem, radujući se što je prkosio valarima i opasnostima na putu da bi mogao dočekati čas svoje osvete. Ništa nije znao o Angbandu, ni o golemoj obrambenoj snazi koju je Morgoth tako brzo pripremio, ali čak i da je znao, ne bi ga to zastrašilo, jer bio je kao uklet, izjedan plamenom vlastita bijesa. Tako se zgodilo da je odmakao daleko naprijed od prethodnice svoje vojske, a opazivši ovo, Morgothovi ga sluge krenuše opkoliti, a iz Angbanda izađoše balorozi da im pomognu. Ondje na granici Dor Daedelota, Morgotove zemlje, Feanor se nađe opkoljen stek nekolicinom svojih prijatelja uza se.
Dugo se neustrašivo tukao, premda je bio okružen plamenom i ranjen na više mjesta. Na koncu ga ipak na zemlju svali Gotmog, knez Balroga, kojega je poslije Ektelion umorio u Gondolinu.